Petar Kopunović Legetin rođen je u Subotici 1983. godine. Diplomirao je teologiju na Katoličko-bogoslovnom fakultetu u Đakovu, a već godinama kao profesor vjeronauka radi u Osijeku. Nakon nedavnog izlaska iz Mosta svoj politički put odlučio je nastaviti u Domovinskom pokretu. Prirodan i logičan slijed je surađivati s onima koji doista i vole i poštuju i rade. I za Osijek, Slavoniju, Baranju, Srijem, cijelu Hrvatsku. Za one koji žele dobrobit svakom građaninu naše Hrvatske. Nakon suradnje tijekom kampanje predsjedničkih izbora, lokalnih izbora, gdje smo najviše surađivali, gdje sam kao predsjednik liste Mosta i Domovinskog pokreta ušao u gradsko vijeće, uočio sam i vidio na koji način rade, funkcioniraju, razmišljaju, kakve imaju ideje i vizije. Legetin je dodao i kako se nada i vjeruje da će najviše o njemu i Domovinskom pokretu govoriti djela, dok je predsjednik stranke Ivan Penava naglasio kako je zasigurno riječ o pojačanju Domovinskog pokreta ne samo u Osijeku nego i na razini cijele Hrvatske. Upravo kroz pristupanje ljudi poput Petra, dan po dan, korak po korak postajemo jači kroz organizacije na terenu, u konačnici kroz to najveće bogatstvo, a to su ljudi, stranka postaje jača i prepoznatljivija na nacionalnoj razini. Pozvao je Penava i sve druge da se pridruže Domovinskom pokretu kao jednoj, kako je rekao, otvorenoj stranci za različite ljude i ideje, ali kojima je Hrvatska vrlo visoko na razini prioriteta. Iskoristio je prigodu i pozvati hrvatske građane na veliku obljetnicu 100. godišnjice rođenja prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana u Vukovar u subotu 14. ovoga mjeseca. Zašto Vukovar? Ne volimo puno ni kukati ni plakati, ali moram reći da nam je, nažalost, aktualna vlast i na razini grada Zagreba, ali i na razini Republike Hrvatske se potrudila da taj događaj ne možemo organizirati. Dakle, najbliži suradnici pokojnog predsjednika koji zapravo čine inicijalni krug, da ga ne možemo organizirati u Zagrebu na način kako su, i na razini na kojoj smo mi to zamišljali i htjeli. U planu su bili središnji Zagrebački trg i Hrvatski sabor, gdje je trebala biti održana svečana akademija, no iz sabora je stigla odbijenica. Iz Zagrebačke uprave tražili su očitovanje tko će i što govoriti na skupu, pojasnio je Penava. Složit ćemo se svi da, i barem smo mislili da su vremena kada ste se trebali od nekom očitovati o tome tko i što će govoriti na javnoj površini davno iza nas. Zato i postoje zakoni ove države, međutim, ipak to nije u toj mjeri slobodna država koliko bi mi htjeli. Obilježavanje je stoga prebačeno u Vukovar, koji će dati sve od sebe da se na najbolji mogući način oda dužno poštovanje i počast prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu, koji je uz hrvatske branitelje ipak najzaslužniji što danas živimo u samostalnoj Republici Hrvatskoj, zaključio je Penava.